Kad govorimo o ovoj temi, onda s koje god strane krenemo, završimo na istom mjestu. A završimo na mjestu da si postavimo pitanje što je smisao države. Znate šta je smisao države? Da donosi zakone i to zakone koji će biti s jedne strane učinkoviti, a s druge strane pravedni. To je smisao države. Kolegica Mrak-Taritaš je rekla i država je odgovorna za bespravnu gradnju. Da, kad progledamo kroz povijest u Hrvatskoj, ta država je bila nekoliko puta inicijator bespravne gradnje. Jedna od tih inicijacija je bila kad je u gradu Zagrebu razvila industriju, pozvala radnike, a nije imala stanove za njih. Pa je nastao Kozari Bok. To je država. To znači da je ta država u tom trenutku bila neorganizirana. A mi si danas postavljamo pitanje da je li država u kojoj živimo je organizirana. Mi smo 2011. godine kao država donijeli zakon o tome da legaliziramo sve što je u tom trenutku na terenu, ne bismo li krenuli, kažu, od nule. Ono ko što je neko s ove govornice davno rekao, ko je jamio, jamio je. Pa i nakon toga što je netko rekao ko je jamio, jamio je i donijeli smo zakone, nakon toga i dalje imamo bespravnu gradnju. Na odboru je državni inspektor rekao 55, čini mi se, tisuća prijava, od čega su obradili 30 i nešto tisuća, od čega su za 50% izdali rješenja o uklanjanju, rušenju i tome, za 50%, ako sam shvatio, su zaključili da nije bespravna gradnja i ostalo je još 19 tisuća koje nisu riješili. To znači da je u 4 godine djelovanja imamo 35 tisuća novih nelegalnih objekata. To je problem. To je problem u zemlji u kojoj prostor, zbog toga što je turizam jedna od glavnih djelatnosti, je jedan od najvrijednijih, ako ne i najvrijedniji resurs. I onda ovaj prijedlog koji su kolege dali, koji u stvari počiva na odgovornosti jedinica lokalne samouprave, odnosno onih na čijem se području nešto dešava, je potpuno logičan. On u stvari na neki način traži preuzimanje odgovornosti za prostor onih koji su dobili mandat lokalno, a davno je netko rekao sva politika je lokalna. Zašto je sva politika lokalna? Jer u konačnici sva politika se tiče ponekog pojedinca. I govoriti ovdje da li su zakoni dobri, ako su zakoni dobri, kao što je rekla državna tajnica, tada inspektorat radi loš posao. Ako, kao što državni inspektor kaže, inspektorat radi sve što može i radi dobro, onda imamo loše zakone. Ja ne mislim niti da je jedno, niti drugo potpuno točno, niti potpuno krivo. Ali zato ovaj prijedlog koji su kolege dali, ja evo danas ove govornice mogu reći, ukoliko ga danas ne usvojite, ja vam garantiram da u prvim ili drugim izmjenama ovih zakona ćete ih usvojiti. Jer je ovo logično. Ovo je nešto što je ovoj državi potrebno. Mi ne možemo, kad sam postavio državnoj tajnici pitanje, kad je rekla imat će satelitske snimke, pa će satelitske snimke digitalizirati, pa će ih u nekakvom trenutku netko ili nekakav program uspoređivati sa prethodnim digitalnim snimkama satelita, koliko vremena treba da to prođe da bi nalog o nečemu došao do državnog inspektora, odnosno građevinskog inspektora. Pa treba proći par mjeseci. I tu je problem. Tu govorimo o onoj neučinkovitoj državi i nepravednoj državi. Neučinkovitoj zato jer to nije spriječila u početku. Naš zadatak kad donosimo ovakve zakone bi trebao biti da svaku gradnju koja je suprotna, da li prostorno-planskoj dokumentaciji ili bilo kojem drugom zakonu, onemogućimo prije nego što netko u nju uloži, čovjek bi rekao, znatna sredstva.
Jer kao što je netko s ove govornice rekao, kada jedanput započnete gradnju, tada prvo uložite sredstva, nakon toga dođe građevinska inspekcija, pa odluči to srušiti, pa onda to odluči sanirati. To znači da ste tri puta potrošili, svejedno da li novce tih investitora ili društva, a da niste dobili ništa. Taj investitor, nakon što mu se sruši objekt, je ostao bez toga. Naš zadatak bi trebao biti donijeti takav zakon koji će omogućiti s jedne strane da se djeluje preventivno, ali to preventivno djelovanje ide kroz to da naučimo ljude da poštuju zakone. Preventivno djelovanje više nije kad se počelo graditi. Tog trena kad se počelo graditi, mi moramo biti u mogućnosti prije nego što su se, ovo što ja kažem, uložila znatna sredstva, znači u prvih 7 dana početka gradnje biti u stanju detektirati da je započeta gradnja, utvrditi da li je ta gradnja započeta sa ili bez dozvole i nakon toga, ako je sa dozvolom, više nije pitanje, tada je dalje pitanje nadzornog inženjera i eventualno građevinske inspekcije u ovim drugim njihovim dijelovima poslova kontroliranja rada za gradilišta, uređenja gradilišta i kvalitete izrade. A ukoliko se utvrdilo da se radi bez građevinske dozvole, zatvaranje toga i nedozvoljavanje da se to dešava dalje. Zato ja smatram da je ovaj prijedlog dobar. Kažem, ja mislim da će ova vlada koja je rekla da je svjesna svega ovoga i da piše nekakav sveobuhvatni prijedlog, u stvari postati za 6 mjeseci isti ovaj prijedlog pred Hrvatski sabor i tražiti od ovih zastupnika od kojih sada traži da to odbiju, da to prihvate. I oni će tada to prihvatiti, jedino što ćemo mi izgubiti 6 mjeseci. I smatram da kolege s desne strane, ako ste svjesni, a vjerujem da ste svjesni da je prostor u Republici Hrvatskoj jedan od najvrijednijih resursa i da činjenica da, kad kažemo prevenirati, trebamo to sve zaustaviti u početku. Evo, kolega je govorio o nekome koji je sagradio cijeli dom. Ja nisam siguran da je on sretan danas kad mu to netko bude odlučio rušiti. Možda je uložio cijelu svoju ušteđevinu. Mogu se složiti da je radio nezakonito, ali mi kao društvo od toga nemamo ništa. Da mu je netko došao prvi dan i rekao ne možeš, niti bi on to uložio, niti bi mi danas imali problem. I zato ja pozivam kolege s desne strane. Ja neću reći da se ovaj prijedlog koji su kolege iz IDS-a dali ne može popraviti, u njemu možda nešto treba dopuniti, daju amandmane ili do drugog čitanja ga poprave, jer svako čekanje košta ovu zemlju, košta građane ove zemlje i ne doprinosi nikakvom boljitku. To što građevinski inspektor iziđe na teren i sruši trokatnicu, ne čini niti državnog inspektora, niti mene, niti nikoga od vas sretnim. Niti onoga, u stvari, dokazuje da ova država funkcionira, ali ne čini nikoga niti sretnim, niti zadovoljnim. Tako da, ne znam, zaključiti ovdje da svi rade, a da se ne dešava ništa je jedini zaključak koji ja mogu izvući svega ovoga. Jer kad imamo 35.000 u zadnjih 5 godina novo nastalih problema, ja stvarno ne razumijem da kolege s desne strane ne shvaćaju da to treba na neki drugi način riješiti, a ne na ovaj na koji je sada riješeno. Evo, zahvaljujem.